deseta gošća večeras u ovoj kategoriji nam ne dolazi s mora, nego nam dolazi iz našeg Međimurja. Laura Ćurin otpjevat će nam jednu dječju rusku pjesmu koja se zove Mama. Ima 15 godina i dolazi iz Donjeg Mihaljevca. Laura, bok! Si nam dobro? Dobro sam. Imaš tremu? Ne. Ne, to je prošlo za tebe trema. Ok, izvoli. Мама, будь всегда.